Odabirano. Srđan Nogić. Arheoakustika svetih mjesta. Sveta mjesta koja pripadaju raznim razdobljima ljudskog postojanja i danas privlače pažnju mnogim svojim osobinama. Što je to što je u njima sveto, zbog čega su ih ljudi gradili na neobičnim mjestima, neobičnih konstrukcija i mahom u dimenzijama i materijalima koji nisu olako shvatljivi današnjim tumačima. Osim povijesne, arheološke i turističke vrijednosti, danas se u fokus istraživača smještaju i druge značajke. Istraživati na takvim mjestima često podrazumijeva susret sa nelogičnim ili neshvatljivim. No kad se odbace predrasude i uzmu u obzir drugačiji pogledi, kontekst takvih mjesta može se bitno nadopuniti ili čak promijeniti. Niz je takvih primjera u ljudskoj povijesti u kojoj je samo poimanje planeta na kojem živimo u proteklih par tisućljeća promijenilo nekoliko geometrijskih oblika. Sveta mjesta su u svojim vremenima ljudima predstavljala veliki značaj, što je slučaj i danas. Ulagati golemu energiju kopajući duboke i složene kanale i komore pod zemljom ili u kamenu, obrađujući i podižući konstrukcije nad zemljom koje su današnjem umu nezamislive, projektirajući i izvodeći objekte sa neshvatljivim znanjima, drevni majstor modernog čovjeka stavlja u nezavidan položaj. Što je prethodilo ideji da se jedna građevina konstruira kao savršeni model nekog nebeskog objekta ili skupine objekata te njihove međusobne dinamike? Što je to toliko važno na nebu da ovdje na zemlji uočavamo njihove misteriozne pretiske? Te zašto su odabirani baš ti lokaliteti gradnje? Pored mnogih pitanja ističe se i ono: koja je bila prvotna i glavna namjena takvih struktura? U rasvjetljavanju namjene, funkcije tih objekata, osim dosadašnjim tradicionalnim metodama, danas pripomažu istraživačke grane raznih disciplina koje doprinose vrlo zanimljivim tumačenjima. Jedna od tih je arheoakustika. Za primjer, slijedom modernijih istraživanja vibracijskih i zvučnih fenomena na povijesnim objektima poput teatara, crkava, piramida, megalitskih lokaliteta i mnogih drugih, doznajemo kako je graditelj takvih objekata imao dublje uvide u prirodu stvarnosti i smještaj čovjeka u njoj. Doznajemo također kako su ti objekti sa svojim precizno i duboko promišljenim pozicijama, materijalima i oblicima, pored izravnog djelovanja na čovjeka i prirodu, postižući vrlo zanimljive efekte, bili u mogućnosti i stvarati uvjete za komunikaciju na velike udaljenosti. Već sama spoznaja da takve građevine svojom konstrukcijom rekonstruiraju putanje sunca, mjeseca i nekih drugih nebeskih tijela, te da u sebi imaju upisane stroge matematičke i fizikalne zakone, nasuprot uvjerenjima da se radi o čovjeku primitivnijem od nas, graditelj se pozicionira u najmanje ravnopravan položaj sa njegovim tumačem. Ako se za primjer uzmu istraživanja fenomena zvuka u antičkim teatrima, dolazi se do zaključka kako su njihovi projektanti i graditelji izvrsno poznavali fizikalne procese i prirodu zvuka, kao i biološke, fiziološke i neurološke procese kod čovjeka. Antički teatri svojim dimenzijama i oblikom vrlo dobro komuniciraju sa ljudskim uhom, odnosno vrlo složenim perceptivnim slušnim mehanizmom. Teatri su poznati po svojoj izvrsnoj akustici. Teatar Epidaurus u Grčkoj primjer je vrlo sofisticirane gradnje. U takvoj konstrukciji zvuk koji se emitira ili izgovara sa pozornice podvrgnut je lomu, odbijanju, filtriranju i drugim procesima određenima pozicijom izvora, materijalima i geometrijom prostora, gdje je konačni rezultat karakteristična zvučna slika koja odgovara osobinama ljudskog uha i pripadajućim neurološkim procesima. Filtriranje, odnosno opadanje snage zvuka u ovom slučaju zbiva se ispod 300 Hz i iznad 1700 Hz. Te za posljedicu imamo izoliranje, odnosno izdizanje frekvencijskog spektra upravo u zoni u kojoj je smještena većina korisne informacije ljudskog glasa, odnosno u zoni najveće osjetljivosti uha. Osim toga,
Glavne refleksije, to jest jeka, događaju se u takozvanoj Haasovoj zoni, vremenskom intervalu manjem od 50 milisekundi, u kojem odbijeni, reflektirani signal ljudsko uho ne registrira kao jeku ili ponovljeni izvor, što u mnogome poboljšava uvjete slušanja u teatru. Ovaj psihoakustički efekt kod čovjeka primijetio je te u svojoj doktorskoj dizertaciji opisao Helmut Haas 1949. godine, po kome je taj efekt nazvan Haasov efekt. Haasov efekt nije jedina pojava koju moderni čovjek spoznaje, a koju je mnogo ranije poznavao i koristio antički čovjek. Teatri su u svojem gledalištu imali ugrađene takozvane Vitruvijeve vaze, odnosno sistem rezonantnih posuda raspoređenih ekvidistantno i radijalno po auditoriju sa precizno matematički određenim rezonantnim frekvencijama temeljenim na 3 poznate glazbene ljestvice: kromatskoj, harmonijskoj i dijatonskoj. Njihova konstrukcija bila je u funkciji apsorpcije određenih frekvencija, čime bi dodatno čistile zvučnu sliku. Rezonancijske efekte koji se javljaju u zatvorenim posudama opisao je Hermann Helmholtz polovicom 19. stoljeća, te su takve specijalne rezonantne posude dobile naziv Helmholtzov rezonator, koji u svojoj biti obavlja funkciju vaza postavljanih u teatre na način kako je to opisao Vitruvije prije više od 2000-ljeća. Uz ovakva znanja, kod izvedbe teatara vodilo se računa i o njegovoj orijentaciji, odnosno strujanju zraka, što je dodatno konstruktivno poticalo akustičke uvjete. Teatar u Epidaurusu i 2000 godina nakon izgradnje pokazuje izvanredne akustičke osobine, te kao takav i danas jako dobro služi svojoj svrsi. Zanimljiva je i činjenica kako je pored ovog teatra bilo smješteno Asklepijevo svetište, najveće lječilište starog svijeta, gdje su bolesnicima u snu božanstva davala savjete za liječenje. Drevni objekti u kojima su se izvodili rituali od raznih umjetnosti, oplemenjivanja, liječenja duha i tijela, komunikacije sa nadnaravnim bićima i božanstvima ili moguća putovanja na onaj, odnosno neki drugi svijet, prisutni su u mnogim kulturama kroz dugi vremenski period. 90. godina prošlog stoljeća tim znanstvenika sa sveučilišta Princeton proveo je istraživanja akustičkih vibracijskih fenomena na neolitskim svetim ritualnim mjestima. Istraživanja su rađena u Velikoj Britaniji i Irskoj na megalitskim lokalitetima poput Vaila and Smithy, New Grange i drugim. Predaje, vjerovanja i istraživanja ukazuju kako su te strukture mogle biti grobnice, observatoriji, liječilišta, vremensko-prostorni portali ili sve zajedno ovisno o interpretaciji ili namjeni. Spomenuto istraživanje provedeno na 6 takvih lokaliteta pokazalo je kako se isti frekvencijski uzorci rezonancija komora ili objekata javljaju na svim tim mjestima. Rezonancije tih objekata nastaju u rasponu od 90 do 120 Hz, što je osnovno frekvencijsko područje u kojem se formira ljudski glas, a uvjetovane su samom konstrukcijom, odnosno oblikom građevine i materijalima. Unatoč tomu što su te građevine nepravilnih i međusobno neujednačenih oblika i dimenzija, drevni je čovjek u različitim vremenskim periodima i lokalitetima, oblikujući prostor, postizao rezonancije u istim frekvencijskim spektrima, što je neke znanstvenike navelo na sumnju kako se radi o frekvencijama sa specifičnim učinkom na ljudski mozak. Jan Cook sa Kalifornijskog sveučilišta 2008. godine vrši istraživanja u kojima uspoređuje rezonantne pojave drevnih svetih objekata sa moždanim aktivnostima. On dolazi do zaključka kako pri frekvenciji od oko 110 Hz aktivnost korteksa se naglo premješta sa lijeve na desnu stranu, pri čemu se deaktivira centar za govor te potiču specifična emocionalna i duhovna stanja koja su najvjerojatnije bila nužna za pristup i izvođenje rituala u tim objektima. 5 godina kasnije, skupina znanstvenika naziva Superbrain Research Group, inicirana od strane Paola de Bertolisa sa sveučilišta u Trstu,
istražuje iste fenomene u Hipogeumu na Malti, podzemnom kompleksu starom više od 5000 godina. Slijedom spoznaja njihovih prethodnika i vlastitih pretpostavki, oni centralnu komoru Hipogeuma naziva Oracle's Chamber, odnosno proročka komora, pobuđuju jednostavnim puhačim instrumentima, poput životinskih rogova i školjki, bubnjevima i naravno ljudskim glasom. Frekvencijski spektar rezonancija spomenute komore odgovarao je onima registriranima u svetim objektima na drugim krajevima svijeta. Dobivene rezonantne frekvencije u rasponu od 90 do 120 Hz prenose u laboratorij gdje ih apliciraju na volontere, pri čemu elektroencefalografom prate moždane aktivnosti. Rezultati ovog eksperimenta potvrdili su i proširili zaključke Jana Cooka, odnosno učinak specifičnih frekvencija od 90 do 120 Hz, uključujući i onu od 110 Hz na ljudski mozak. U razmatranju funkcija drevnih objekata modernim metodama, arheoakustika je jedna od onih koja nam omogućuje detaljnija tumačenja gradnje i upotrebe, pri čemu ona sama kao metoda nije dovoljna kako bi se mogao rekonstruirati kontekst davnog vremena i prostora u kojem je egzistirao drevni čovjek. Član spomenute grupe istraživača koja vrši arheoakustička istraživanja, Domagoj Nikolić, inače predavač na Rochester Institute of Technology u Dubrovniku, dao nam je uvid u ovu metodu te u strukturu, djelovanje i ciljeve ove istraživačke skupine koja okuplja stručnjake raznih profila, a sličnih interesa. Arheoakustika je svakako znanost u nastajanju. Ima mnogo definicija u arheoakustike, s time što ja bih je nazvao da je to jedna nova grana arheologije koja proučava vibracijske fenomene, većinom zvučne prirode, koji se pojavljuju na arheološkim i onim drugim mjestima koje mi nazivamo svetim mjestima. To su obredna mjesta koja su se kroz povijest koristila u razne svete ceremonijalne svrhe i koja sama po sebi posjeduju određene fizičke, ali i nevidljive, odnosno vibracijske fenomene. Zato su se u kontinuitetu na taj način koristila. Sa tehničke strane, arheoakustika proučava najviše te zvučne fenomene koje dolaze najčešće iz onog područja koje nije čujno našem uhu, znači infrazvuk i ultrazvuk, i onda pomoću posebnih tehničkih naprava rade se snimanja te grafičke i zvučne interpretacije tih fenomena, a sve to da bi se utvrdila priroda tog samog mjesta, odnosno povratni utjecaj koji ti fenomeni imaju na čovjeka i na prirodu. Moji neke kolege koje se više time bave sa tehničke strane, oni zapravo arheoakustiku gledaju na način snimanja tih fenomena te u interpretaciji uz pomoć tehničkih pomagala. Dakle, oni su više koncentrirani na taj tehnički aspekt nego na arheološki. Međutim, to sve djeluje u određenom sinkronicitetu, budući da mi želimo utvrditi na koji način je antički čovjek gradio te objekte i sa kojom svrhom. Ja arheoakustiku čak više ne bi nazvao niti pomoćnom, nego ravnopravnom. Može se reći komplementarnom, budući da tehnologija ide naprijed. Mi ne bi trebali arheologiji više pristupati na način 19. stoljeća, znači uz pomoć krampa, lopate i ostalih fizičkih pomagala, nego mi upotrebom najmodernije tehnologije možemo neinvazivnim metodama istraživati ta fizička svojstva, ali raditi i mapiranja samih arheoloških sajtova. Znači, prije nego što tradicionalne te metode dođu u obzir, uputno je pozvati arheoakustičare da oni posnime teren, jer mi sa priličnom preciznošću
možemo na osnovu arheoakustičkih fenomena locirati određene objekte i anomalije ispod zemlje, a pogotovo ako upotrebljavamo i najmodernije georadare koje smo odnedavno počeli upotrebljavati. Prvo idemo sa jednom jeftinijom i mobilnijom opremom koja ne treba ni posebne dozvole za upotrebu, odnosno za upotrebu ovisi vezano na to kakvo je mjesto. I onda mi radimo snimanje tih eventualnih anomalija. Ukoliko se anomalije pokažu znatnima, onda se može tražiti dozvola nadležnih institucija da dozvole upotrebu i donošenje georadara. Georadari koje mi koristimo mogu mapirati vrlo detaljno takva mjesta sa velikom preciznošću, imaju jako visoku dubinu penetracije na povoljnom terenu, povoljnim suhim uvjetima do 25-30 metara ispod zemlje. Dakle, prije nego što arheolozi izađu na teren, mi im možemo dati kompletno snimanje terena, što je naravno dobro radi planiranja radova i planiranja troškova. Osnivač naše arheoakustičke grupe je profesor Paolo De Bertolis sa sveučilišta u Trstu. On je inače po struci forenzički antropolog, s time što se on najviše bavi u znanstvenom smislu u posljednje vrijeme arheoakustikom. Sretni smo zato što imamo kišobran, da tako kažem, pokroviteljstvo Univerziteta u Trstu, mada nama naravno uvijek nedostaje sredstava zato što većinom to financiramo vlastitim entuzijazmom, odnosno sami pokrivamo svoje troškove. Tim je multidisciplinaran, ima nas što stalnih, što povremenih članova jedno 15, ja bih rekao sada već, i oni uključuju razne stručnjake, recimo Heikki Savolainen iz Finske, on je jedan od najboljih snimatelja zvuka, usudio bi se reći, na svijetu, sa velikim iskustvom, također predaje na Sibelius akademiju u Helsinkiju. On se bavi većinom snimanjima i interpretacijama zvuka. Paolo De Bertolis, on se najviše koncentrira na fenomene koje dolaze iz područja infrazvuka i pri tome ne štedi zaista sredstva da nabavi najmoderniju opremu, što uvelike pomaže u našem radu. Goran Marjanović iz Beograda, on se najviše bavi fenomenima elektromagnetizma, budući da se elektromagnetski fenomeni također pojavljuju na svetim mjestima sukladno već fenomenima koji također se pojavljuju u zvučnom spektru. Tu je i Nina Earl iz Engleske, ona se bavi geomancijom, proučavanjem terena u smislu sakralnog prostora i antičkog uređenja sakralnog prostora, budući da antika nije radila na način kao što mi radimo danas, već je čitav je prostor, kao i čitav svemir, je bio zamišljen kao svet i točno se znalo po kojim pravilima se smještaju sveta mjesta i sve to zapravo skupa čini jednu svetost i nepovredivost prostora. Tu je od nedavno, mogu reći, Daniele Đula. On je u posljednje vrijeme skupa sa Paolom De Bertolisom napravio i određene softvere i kamere sa filterima koje mogu snimati rezidualna polja, budući da tijela koja emitiraju skalarne stojne valove, kao što su, na primjer, ljudska tijela, živi organizmi, ali i objekti koji su izgrađeni po pravilima svete geometrije, i nakon što su oni uklonjeni iz prostora, oni ostavljaju, da tako kažem, određenu sjenu na mjestu koje su dugo zauzimali. Tako da pomoću njegovih kamera, što je zaista fascinantno i nešto što se još razvija, ali već se itekako vide rezultati, mi možemo na određenim mjestima dobiti uvid u prošlost. Možemo snimiti sjene nečega što je tu boravilo dugi period. Eto tako na neki način
a ako ćemo to interpretirati kao X-Files, ulazimo u područje snimanja, ako hoćete, i duhova. Ja se bavim istraživanjima megalitskih i prahistorijskih objekata zaboravljenih davnih civilizacija. Većinom se koncentriram na Balkan iz raznih razloga, ali ja također bilježim u svom istraživanju da je drevno znanje preživjelo sve te kataklizme i ostalo u upotrebi u određenim ezoterijskim krugovima sve do dan danas. Tako da ja, osim što dajem podršku u tim tehničkim naporima našeg tima, ostvarujem i tu vezu sa jednim kontekstualnim pristupom, znači pokušavamo to smjestiti, to što nađemo, u nekakve opće odrednice civilizacijske, kulturološke, religijske, svjetonazorske i tako dalje. Budući da je nama cilj zapravo ući u metafizičara, graditelja tih sakralnih svetih objekata koji su često preživjele mnoge generacije i mnoge kataklizme. Mi smo za sada napravili jedno, čini mi se, 20 naučnih članaka i kao takvi vjerojatno predstavljamo možda jednu od najvećih blokova u gradnji te arheoakustičke zgrade, odnosno discipline. Na Balkanu smo radili na više mjesta, radili smo na Bosanskim piramidama, radili smo također na Rtnju, radili smo u Gamzigradu, znači Galerijevoj palači kod Zaječara. Galerija je Dioklecijanov suvladar, vrlo važan povijesni lik na kraju antike i početku kršćanstva. Također smo radili na 2 arheološka mjesta u Makedoniji. Jedan je geoglif u blizini grada Sveti Nikole, gdje mislimo da se krije jedna grobnica, i na mjesto Kraljevske palače u Biloj Zori, također kraj grada Sveti Nikole. Tu smo radili određena istraživanja kao podršku arheološkim konvencionalnim istraživanjima makedonskih arheologa. Od drugih mjesta na svijetu je tim bio na Göbekli Tepe, jedno od najstarijih mjesta arheoloških uopće. Smatra se možda da je to najstarije arheološko mjesto koje prikazuje razvijenu civilizaciju na svijetu. Zatim Hipogeum na Malti, više mjesta u Italiji, više mjesta u Sloveniji, više mjesta u Velikoj Britaniji, također nešto na Iberijskom poluotoku i tako dalje. Implikacije na znanost naravno mogu biti znatne, međutim arheoakustika na neki način potvrđuje ono što znanost već dobro zna, a to je da je čitav svemir vibracijske prirode i da je sve oko nas zapravo postoji kao vibracija, frekvencija i rezonancija. Znači, ako su naše frekvencije u sinkronicitetu, mi možemo biti u komunikaciji, ako nismo, mi jednostavno djelujemo na drugom kanalu. Dakle, čitav materijalni svijet, kada se on dobro razloži na svoje sastavne dijelove, je zapravo nematerijalan. To je antički čovjek jako dobro znao i on je htio da radi zapravo sve svoje objekte na način da podržava te frekvencije koje su životvorne i koje podržavaju zapravo ljudsku i svaku drugu egzistenciju u harmoniji sa kozmosom. Zvuk ima utjecaj na ljudsku svijest, ima utjecaj na ljudske doživljaje, ima utjecaj na ljudske emocije, pa i na ljudsko psihičko i fizičko zdravlje. Znači, mnoga od tih mjesta su imala i svoja ljekovita svojstva, na neki način možemo ih nazvati liječilištima.
To nije ništa novo, niti bi trebalo biti sporno, budući da samostani, otkad je svijeta i vijeka, što bi se reklo, imaju i ta svojstva i svatko ko se bavio sakralnom glazbom, recimo, svako ko je boravio u sakralnim objektima za vrijeme pjevanja sakralnih napjeva, klasičnih dijela, dakle koja su napravljena na iskonskim frekvencijama i u iskonskim harmonijama, je sam to iskusio, na kraju krajeva i znanstveno je potvrđeno nebrojeno puta da takvi napjevi, takav zvuk ima blagotvoran utjecaj na razvoj života biljaka, životinja, pa čovjeka, djeteta i tako dalje. To je ono što nije sporno. Ono što je sporno, kako su uopće takve megalitske građevine nastale, dakle kako je uopće oblikovan taj materijal, kako je prenošen, budući da na mnogo mjesta na kojima mi radimo i danas u upotrebu najmodernije tehnologije imali bi teških problema da izvedemo takvo savršenstvo gradnje koje je zapravo naoko vrlo primitivno, a u stvari vrlo sofisticirano. Dakle, radi se o ogromnim kamenjima velikih težina, često 8, 10, 15 tona, često poligonalnog oblika, složenih u jedne vrlo čvrste strukture koje su preživjele tisućama godina i koje su zapravo složene bez ikakvog upotreba veziva, znači nema tu nikakvih betona, većinom nema nikakvih željeza pogotovo ili slično. Znači, zvuk je moguće korišten i pri obradi materijala, da li su oni poznavali levitaciju zvukom na otvorenom polju. Ja bi mislio da jesu. Na kraju krajeva i zabilježeni su takvi slučajevi. Jedan švedski inženjer koji je boravio na Tibetu 30 godina, detaljno je to snimio i opisao upravo levitaciju zvukom kada tibetanski monasi jednostavno dižu ogromne stijene upotrebom ljudskog glasa i muzičkih instrumenata i to na način da stijene levitiraju više stotina metara u zraku, a na vrhu brda nalaze se drugi monasi koji jednostavnom prostom upotrebom svojih ruku ta levitirajuća kamena smještaju na već određena mjesta. Vibracija, pa tako i ona zvučna, temelj je postojanja prirode, čovjeka i života. Danas je zvuk u najširoj upotrebi kao nekontrolirani medij koji nam u modernom načinu života najčešće predstavlja i smetnju. Nekontrolirana buka na gradskim ulicama, velike i nekontrolirane glasnoće u prostorima namijenjenim za zabavu, kupovinu ili boravak, neadekvatna arhitektonska rješenja modernih objekata u kojima se gubi razumljivost pri komunikaciji i mnogi drugi nepoželjni učinci zvuka mogli bi nam biti poticaj da se osvrnemo na tog drevnog čovjeka i znanja o upotrebi zvuka i njegovim efektima na nas. Mozart efekt je samo jedna od mnogih pojava poznatih današnjem čovjeku, kojima se uvelike mogu pospješiti ne samo raspoloženje, već i druge razine ljudske egzistencije. O tome je, čini se, drevni čovjek znao nešto više od nas danas. Slušali ste emisiju iz ciklusa Odabirano, arheoakustika svetih mjesta. Za pripremu ove emisije korišteni su radovi Measurements and Analysis of the Epidaurus Ancient Theatre Acoustics, sveučilišta u Ateni, Patrasu i Solunu. Acoustical Resonances of Assorted Ancient Structures, sveučilišta Princeton. Ancient Architectural Acoustic Resonant Patterns and Regional Brain Activity, sveučilišta u Kaliforniji. System of Acoustic Resonance in the Ancient Sites and Related Brain Activity, Superbrain Research Group. Akustičke interpretacije vibracijskih pojava na lokalitetima Bila Zora, Geoglif, Rtanj i Hipogeum, Superbrain Research Group. Hvala Heikiju Savolajnenu i Domagoju Nikoliću. Autor Srđan Nogić, urednica Iva Lovrec Štefanović, Hrvatski radio,
prvi program, listopad 2016.